Meni je ljudi zazvonio telefon, bukvalno su mi se noge odsjekle, sva sam se naježala ljudi, sva. Ćao ljudi i dobrodošli u jedan od najtraženijih videa u poslednje vrijeme i mislim da definitivno mogu da kažem da je ovo moj omiljeni video do sad na mom sopstvenom kanalu. Kao što već možete i da vidite i da pročitate, radi se o otkrivanju pola bebe. Danas ću s vama da podijelim da li čekamo dječaka ili djevojčicu i mogu vam reći da u poslednjih nekoliko mjeseci sam ubjedljivo najviše komentara i poruka dobijala vezano upravo za pol bebe. I na Instagramu i na YouTubeu i bilo mi je jako zanimljivo da čitam vaša nagađanja. Neki su nagađali po mojim simptomima, neki po tome kako mi izgleda lice, kako ja izgledam i tako dalje. U svakom slučaju bilo je stvarno vrlo zanimljivo i prije nego što smo saznali za pol bebe bilo je tu naravno dosta nagađanja od familije i prijatelja. Svi su imali svoje neke teorije. Zapravo meni je to sve slatko i simpatično i Stefan i ja smo stalno razmišljali šta bi moglo da bude. U nekim momentima smo mislili da će bude djevojčica, u nekim da će da bude dječak, ali nismo na kraju krajeva previše ni razmišljali o tome zato što nama je bilo zaista samo bitno da beba bude zdrava, da se bude kako treba i što se pola tiče na kraju je zaista to najmanje bitno u svemu ovome. Ja sam sebe nekako od malena uvijek vidjela kao mamu djevojčice, međutim kako je vrijeme odmicalo i kako sam razmišljala i o dječaku, shvatila sam da mogu definitivno da se zamislim i sa dječakom i sa djevojčicom i da će na kraju sreća da bude neopisiva, šta god da bude, samo najgora je ta neizvjesnost dok čekate, mada je u suštini i najuzbudljivija, ima sve svoje čar definitivno. Zaboravila sam samo još da vam kažem da sam juče objavila anketu na Instagramu gdje sam vam ostavila polje da glasate šta mislite da će da bude, dječak ili djevojčica. I mogu vam reći da je rezultat jako gust, to me je skroz iznenadilo, 1550 glasova je za dječaka, 1400 za djevojčicu. Dakle, dječak je u maloj prednosti, ali nije neka velika razlika, tako da bit će vrlo zanimljivo. Ja jedva čekam sad da vam saopštim šta očekujemo. Mislim da ću da vrištim od uzbuđenja, bukvalno. Ja sam trenutno u 20. nedelji trudnoće, na pola puta sam, za koji dan već ulazim u 6. mjesec i osjećam se nikad bolje, iskreno. A što se pola tiče, to smo saznali u 10. nedjelji zato što sam radila Nifty Test i sada ću na početku videa prvo da posvetim par rečenica toj temi zato što je izuzetno bitna i smatram, a i vjerujem da će da bude budućim mamama od koristi. Ja sam za Nifty Test saznala upravo preko YouTube videa, tako da nadam se da će neko saznati upravo od mene. Kad sam tek saznala da sam trudna i kad sam tek počela da posjećujem svog ginekologa, on mi je rekao da od 10. nedelje slijedi prvi organ screening i rekao mi je da ja mogu da se odlučim koji test ću da radim, da li ću double test ili kombinovani test koji radi većina trudnica mojih godina ili ću da radim Nifty. Ja sam u suštini još i prije nego što sam ostala trudna znala da ću da radim Nifty test, jer sam čitala dosta o tome, istraživala sam, interesovalo me je i kada sam pročitala sve ono što sam pročitala i saznala više o samom testu, odlučila sam da će definitivno to da bude moj izbor. Ja vama ne mogu da opišem koliko sam ja sad uzbuđena u ovom momentu. Osjećam se kao da treba prvi put da saznam za pol bebe. Jako sam emotivna kad pričam o temi trudnoće inače, a naročito sad kad je to došlo vrijeme da podijelim s vama ove divne vijesti. Jedva sam čekala iskreno i već dugo sam razmišljala o tome kad ću da snimim video, mada sam nekako od početka znala da će to da se desi nakon drugog organ screeninga jer mi je to nešto najbitnije i znala sam da ću nakon toga onda da budem 100% mirna, da će da mi padne kamen sa srca. Ipak vjerujem da je svakoj trudnici najbitniji taj organ screening da prođe kako treba. I ne znam uopšte na šta će ovaj video da liči i kako ću ja ovo da izvedem jer sam preplavljena emocijama, vjerujte mi. Mislim da mi je još gore nego kad sam snimala uopšte video o trudnoći, kad sam bila stvarno na 7. nebu. Sad je situacija još uzbudljivija. Nekako kako mi trudnoća odmiče, ja sam sve više osjetljiva na tu temu, kako mi raste stomak, kako čekam prvi bebin pokret koji se još uvijek nije desio. Sve mi je prelijepo i stvarno mislim da sam trenutno u ovom momentu najsrećnija osoba na svijetu i jako sam zahvalna Bogu što sam eto dobila priliku da postanem majka, o tome sam uvijek maštala i mislim da ne postoji ništa ljepše na svijetu. Nifty je neinvazivni prenatalni test koji je broj 1 u svijetu i u Srbiji. Njega možete da uradite već od 10. nedelje trudnoće i ovdje u Beču je cijena 600 €. U Srbiji čini mi se da sam vidjela da je 650, ne znam sad za ostale države, to sam gledala čisto da uporedim jer sam upravo sa srpskog sajta saznala za sam test. Pruža najširi panel ispitivanja, analiza cjelokupnog genoma bebe, svih 46 hromozoma, rizik postojanja Downovog sindroma i ostalih najčešćih hromozomskih anomalija fetusa, izazvanih viškom ili manjkom genetskog materijala u bebinoj DNK. Klinički validiran na 147.000 realnih trudnoća, mislim da vam te cifre već dovoljno kažu i kada sam sve te informacije pročitala, ja se uopšte nisam premišljala, vjerujte. Čak 70% svih izvršenih Nifty testova na svijetu su Nifty. Za obavljanje Nifty testa potreban je samo jedan mali uzorak majčine krvi, oko 10 ml, bukvalno jedna je provetica, a rekla sam vam već, rezultati stignu nakon 7 do 10 dana. I ono što je izuzetno bitno jeste da Nifty ima znatno veću stopu tačnosti u odnosu na tradicionalne screening testove kao što su double test, triple test i ono što je naravno također izuzetno bitno jeste da ne postoji apsolutno nikakav rizik po majku i bebu. Nifty vrši screening za 3 najčešća oboljenja koja nastaju kao posljedica trizomije hromozoma. Stopa tačnosti kod detekcije ovih oboljenja je veća od 99%, znači kad Nifty uradite onda stvarno možete da predahnete. Omogućava testiranje na trizomije hromozoma 9, 16 i 22, ja mislim. I još dosta toga, sve možete detaljno da pogledate na sajtu. Ja ću u opisu ovog videa da ostavim link Nifty sajta iz Srbije gdje vam je sve fino upisano na našem jeziku. Ostavit ću također i link sajta ovdje u Austriji, tako da ako je nekome možda lakše na njemačkom da pročita, možete i tu. Ja sam prije nego što sam uradila Nifty test prvo razgovarala normalno sa svojim ginekologom i on mi je rekao da ja odlučim kako ja želim. To je bukvalno stvar ličnog izbora, da li želite double test recimo da radite ili Nifty. Trudnice za koje se posebno preporučuje Nifty test jesu one koji imaju 35 godina i više na dan porođaja. Ako imate neke zdravstvene probleme, ako imate prethodne trudnoće sa trizomijom, medicinski potpomognutu oplodnju, višestruke spontane pobačaje, dobijate nalaze uz kliničko tumačenje i još jedan plus Nifty testa jeste to što imate mogućnost da saznate pol bebe već u 10. nedjelji. Naravno, ako ne želite da saznate to, samo treba da kažete u klinici u kojoj radite Nifty test. Preko 5 miliona Nifty testova širom svijeta do sad je urađeno sa najnižom stopom lažno pozitivnih rezultata od samo 0,05%. Sad zvanično prelazim na ono što ste zapravo i čekali. Kao što sam vam rekla, u 10. nedjelji sam uradila Nifty test. Rezultate sam čekala na iglama bukvalno. Ne toliko zbog pola, koliko sam bila uzbuđena da vidim da li će sve da bude kako treba, to mi je stvarno bilo najbitnije i u tih 7 dana koliko sam već čekala, nisam iskreno nešto toliko sad ni razmišljala o polu, tad mi je samo u glavi bilo bebino zdravlje i ništa drugo. U klinici u kojoj sam radila Nifty test su mi rekli da će rezultat da mi stigne na kućnu adresu ili putem maila, a da će oni mene da nazovu telefonom ako nešto, ne daj Bože, ne bude kako treba, da dođem na konsultacije i to je neka eto standardna procedura. Ja sam non stop provjeravala poštu tih par dana, non stop sam provjeravala mailove, međutim ništa. I na kraju, jedan dan, negdje, sjećam se da je bilo oko možda 4-5 sati, meni je ljudi zazvonio telefon, nepoznat broj, ja se javljam kad zovu iz ordinacije. Ja vam ne mogu opisati kako sam se ja osjećala kad sam čula da me zovu iz ordinacije. Bukvalno su mi se noge odsjekle, zato što su mi ljudi rekli da ako nešto ne bude kako treba da će da me pozovu, da će inače rezultati da mi stignu. I meni je tu 300 stvari palo na pamet u roku od 3 sekunde otprilike. Tih par sekundi dok me čovjek uvodio u priču mi je trajalo kao vječnost. Rekao je da su rezultati stigli i da će sad prvo da me pročita vezano za ono što je najbitnije. Nije mi odmah rekao da je sve ok, da su nalazi super, nego je krenuo bukvalno jedno po jedno da me čita za svaku tu stavku, da li postoji neki rizik. I meni je, ljudi, duša na nos izašla u tim trenucima. Na kraju, kad je stigao do posljednjeg, rekao je da je to to, da mogu slobodno da bude mirna, da je sa bebom sve kako treba, zdrava je, ne postoje nikakvi rizici, sve je u najboljem mogućem redu. I ja sam se tad ponovo rodila, čini mi se. To sve ukupno nije trajalo možda ni minut, ali meni je bilo kao godina i baš sam se nekako u sekund me neki hladan znoj oblio, ne mogu da vam opišem. Prosto, onda me je pitao da li želim da saznam pol bebe. Ja sam rekla da ne želim, htjela sam prvenstveno da kažem mojoj sestri, ona je trebala meni da pripremi iznenađenje. On je rekao da će da ubaci u kovertu, da dođe moj suprug da pokupi. I sada da ne nastavljam već sa tim detaljima, odmah ću da vam otkrijem koji pol je u pitanju. Sva sam se naišla, ljudi, sva. Ljudi, ja nosim djevojčicu i trenutak kad smo Stefan i ja saznali za to je bio nešto posebno i magično za mene. Najljepši osjećaj možda na svijetu ikad. Ne mogu uopšte da vam dočaram. Toliko smo bili uzbuđeni, toliko smo bili presrećni. Ne znam, jednostavno sve emocije su bile pomiješane. Stefan se mnogo raduje djevojčici. Ja sam zapravo od početka priželjkivala djevojčicu i to svi znali. Baš zato što sam imala nenormalnu želju da imam ćerku. Uvijek sam mislila da će da bude dječak, ali kažem vam, u tim momentima dok smo čekali rezultate i sve to, shvatila sam da bi se u stvari jako obradovala i dječaku, da bi bila presrećna, najsrećnija na svijetu kao što sam i sad. Stefan također, on ni u jednom momentu nije imao neku izraženu želju da bude dječak ili djevojčica, samo da Viva bude kako treba. I to je sve. Što se ove haljinice tiče, ona je nešto posebno, nije obična haljinca u pitanju, nego moja u kojoj sam se ja krstila kad sam bila beba, vjerovali ili ne. Čak ne piše ni veličina, piše u stvari S, što god to značilo. Ja sam bukvalno imala nekih, ja mislim, pola godine kad sam se krstila i kad sam obukla ovu haljinu. Ovo je u suštini bila moja prva svečana haljina, koju mi je naravno moja mama kupila. Sad na ljeto kad sam bila u Bijeljni, prije nego što sam naravno ostala trudna, negdje tamo u junu ili julu, bila sam baš kod mame i nešto smo prelagale ormare, neke stvari bacale i ne znam ni ja šta sve. I ona je u jednom momentu rekla da ima nešto za mene da mi pokloni. Ja sam se baš pitala šta je u pitanju i ona je izvadila upravo ovu haljinicu. Ja vam ne mogu opisati koliko je to mene obradovalo, nisam imala pojma uopšte da ona ovo još uvijek čuva, jer haljina ima 28 godina. Tako da bila sam oduševljena. Ja iskreno nisam ni sanjala da ću nakon samo 2 mjeseca da zatrudnim, nije bilo iskreno i na kraj pameti, nisam uopšte razmišljala o tome. Ali haljinica me mnogo obradovala, donijela sam je sa sobom u Beč, a onda sam ubrzo nakon toga saznala za trudnoću. Sve vrijeme sam gledala ovu haljinu i razmišljala da li će možda moja bebica da je naslijedi, da li će da bude djevojčica. I eto, na kraju se ispostavilo da hoće. Jedva čekam da je obučem i da je vidim u njoj. Ne znam da li možete da primijetite, ali ova haljinica je stvarno jako dobro očuvana, bukvalno je kao nova. Obzirom da je bila boja u pitanju, čudi me da je stvarno 28 godina uspjela ovako da se održi. I ja je mnogo volim i mnogo sam zahvalna mojoj mami što je ovo sačuvala i što mi je poklonila na kraju. Tako da eto, to je to, ljudi moji. Napokon ste i vi saznali koji pol očekujemo. Ja sam naravno već počela svačice neke da kupujem, ne pretjerujem, još uvijek je rano, ali čisto par nekih sitnica nisam mogla da odolim, vjerujte mi. Kreveta se uskoro poručujemo, ja sam naravno već osmislila kako će sobica da izgleda. Znate da sam arhitekta, a da je enterijer moja ogromna ljubav, tako da stvarno uživam u svemu ovome, posebno zato što sređujem sobicu za svoju bebu. Imam plan u glavi i jedva čekam sve to da realizujem, jedva čekam i da vam pokažem. Smislili smo već ime, ali to neću još uvijek da otkrivam, zato što možda se čak nešto i promijeni, ne znam, a da sam ja ime već znala prije 2 godine, ja mislim. Stefan i ja smo često pričali o bebi i o tim imenima, šta ako bude dječak, šta ako bude djevojčica. To je to, ljudi moji, hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali. Srećna sam što sam konačno podijelila ovu prelijepu vijest s vama. Mi smo trenutno najsrećniji budući roditelj na svijetu, mislim da se svi budući roditelji tako osjećaju. I jedva čekamo da ugledamo našu princesicu. Sve je nekako još neuporedivo ljepše od kako smo saznali da ćemo postati roditelji, iako i do tog momenta smo Stefan i ja stvarno odlično funkcionisali, slagali se, da ne ureknem. Ali ovo nas je još više zbližilo i mislim da će tek da nas zbliži. Hvala vam što ste gledali ovaj video, hvala vam što ste tu, što dijelite sa mnom svu ovu sreću, jer ovo su definitivno najljepši trenuci u mom životu ikada. I eto, srećna sam stvarno što imam priliku da podijelim sa vama. Hvala vam još jednom na gledanju. Ne zaboravite, ako već niste, da se pretplatite na moj kanal, da lajkujete video, a mi se vidimo uskoro u nedeljnom vlogu.